Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iver. Prije nekoliko dana članovi Međilisa islamske zajednice u Karlovcu započeli su proslavu Ramazanskog bajrama. Više o samom bajramu i njegovim tradicijama zna moj današnji gost. Dobar vam dan. Evo, molim vas da nam se predstavite i da nam kažete nešto malo više o sebi. Imam efendija ili narodski rečeno hođa je, dakle, tri u jedan, gdje obnašam dužnost imama u džematu Maljevac na samoj granici, zapravo na početku Karlovačke županije. I tu sam već dugi niz godina gdje radimo na svojoj misiji islamske zajednice na uspostavi infrastrukture za džemat, zapravo župu, i na korist općenito i vjernika, društva i države u cjelini. Evo, drago mi je da ste nam uspjeli stići danas u ovu emisiju. Pa evo, obzirom da je Ramazanski bajram započeo prije evo nekoliko dana, možete nam zapravo reći nešto više o tome što je Ramazanski bajram, koliko on traje i koje su njegove tradicije? Ramazanski bajram je kruna Ramazana i on je uvijek prvog ševala, to znači 10. mjeseca po hidžretskom kalendaru. Dolazi na kraju Ramazana kao 30-dnevnog mjeseca posta. I prije svega što je u tom mjesecu, u blagoslovljenom Mubarek mjesecu, Svevišnji Bog objavio Kur'an. Zato ima višestruki značaj za vjernika da se svi vjernici raduju upravo tom 9. mjesecu hidžretskog kalendara, Ramazanu, kada je bila objava, i podijeljen je u tri cjeline. Prvi dio je rahmet, milost. Drugi dio je oproštenje grijeha, a treći dio je izbavljenje iz vatre. Zapravo, cijeli mjesec je protkan duhovnim, i ne samo duhovnim, nego i socijalnim i svakim drugim aspektima za vjernika kada akumuliramo snagu za sljedećih 11 mjeseci. Tako da je Ramazanski bajram kruna Ramazana i dolazi kao proslava i obilježavanje i u svojim domovima, a i u našim zajednicama. Evo, ako sam ja to dobro istražila, Ramazanski bajram traje 3 dana. Jeste, razlika između Ramazanskog i Kurban bajrama da Ramazanski bajram traje 3 dana, a Kurban bajram, koji je vezan uz hodočašće, posjeta svetim mjestima muslimana u Mekki i Medini, hadž, i prinos žrtve, odnosno kurbana, on traje 4 dana. Uh-huh. Evo, što se zapravo radi u ta 3 dana Ramazanskog bajrama? Mi prigodom završetka mjeseca Ramazana vršimo i pripreme kako dočekati tog najdražeg gosta bajrama. Uh-huh. Pripremaju se domovi, pripremaju se različiti oblici nagrada za djecu, odnosno pokloni, darovi, uh-huh, i za sve ukućane, i svatko ima po jedno iznenađenje za drugog. Nešto slično kao u predbožićno vrijeme kada se pripremaju darovi pod bor. Dakle, i mi pripremamo tijekom Ramazana iznenađenje svojim najmilijim. Uh-huh. Ujutro, nakon završenog Ramazana, ujutro vjernici nakon izlaska sunca dolaze u džamiju, u mjesta kupljanja, mesdžide, i tu imamo jutarnju bajram namaz molitvu. Uh-huh. I tu se uputi poruka vjernicima. Dolaze na bajram namaz, na tu molitvu, samo muškarci, dok žene pripremaju drugo iznenađenje za svoje koji se vraćaju iz džamije. To je jedan, ajde da kažem, ručak, uh-huh, jer se taj dan ne posti. I onda se obilježava, dakle, u svojoj kući uz darove. To je, bajram je obiteljski praznik, obiteljski blagdan kada se obitelj sakuplja, kada se više druže, kada ostavljamo svoje tablete i mobitele, ostavljamo i sva druga pomoćna sredstva komunikacije i posvetimo se direktno.
To nam je potreba. Mm-hmm. I danas je Bajram najpotrebniji, usudio bih se reći svima, ne samo muslimanima, da za Bajram progovorimo koju živu riječ. I to je najveći uspjeh i najveća proslava kada direktno komuniciramo i družimo se. Mm-hmm. Evo zapravo, koliko dugo traje sama priprema za tu proslavu od 3 dana? Završetak Ramazana, dakle, mm-hmm. 10 dana kada se povlačimo svi u sebe i od ljudi, i od konzumacije, i od različitih pogleda i slušanja i govora. Dakle, jedan sistematski, duhovni sistematski pregled je tijekom 10 dana zadnjih 10 dana mm-hmm. Ramazana. I tu se vrše, dakle, pripreme. Nešto što je u tradiciji na našim prostorima u Republici Hrvatskoj jeste neizbježna, zapravo poželjna bajramska poslastica, baklava, koju evo imate i prigodu ovdje kušati od naših vrijednih žena, hanuma iz Maljevca. Na taj način, dakle, šalje se jedna poruka da je to bajram sa slašću, mm-hmm. slatki blagdan, unutar kojeg se, dakle, i konzumira, odnosno jede baklava, ali isto tako i slana jela. Mm-hmm. Evo, zapravo spomenuli ste nam Maljevac već nekoliko puta. Mislim da je već opće poznato da su 2022. godine završene sve one dozvole koje su trebale biti za izgradnju centra i 2023. da je postavljen prvi kamen temeljac zapravo u Maljevcu. 1. svibnja smo mi postavili kamen temeljac i mm-hmm. radosni smo zaista što i ovaj Bajram dočekujemo u tom ozračju radova na objektu. 1. svibnja je bio kamen temeljac. Mi smo ishodovali prije toga svu potrebnu dokumentaciju i ovo je možda prigoda istaći jedan model kako se to tehnički sve rješava sa službama po općinama. Mm-hmm. Vojnić, Topusko, Slunj, Cetingrad, Karlovac i na čelu sa našom Karlovačkom županijom, gdje smo zaista zadovoljni tim ishođenjem svega, dakle, potrebnog. Udovoljili smo svim traženim zahtjevima i to je bilo zaista u roku. I mi već, evo, uskoro će godinu dana, intenzivno radimo na izgradnji islamskog centra. Riješili smo prvu fazu, a to je ovaj podrumski dio od 400 kvadrata mm-hmm. na objektu. I već se sada nazire, dakle, minaret, salili smo beton u visini 4 metra i već vide se zidovi na objektu. I drago mi je što se prvo vide zidovi na edukativnom dijelu objekta. Mm-hmm. Zapravo, naša vjera, islam je vjera znanosti, nauke, učenja. Prve riječi koje su objavljene u mjesecu Ramazanu, u noći Lejletul Kadr, u velikoj noći, 27. noć Ramazana, su objavljene riječi ikre bismi rabike. Uči u ime gospodara koji stvara. Zapravo, taj edukativni dio, to je učionica za mekteb, odnosno katehetski vjeronauk, mm-hmm. Gdje će biti isto i uz taj prostor i knjižnica. Dakle, da pokažemo i sebi i drugima da smo mi narod knjige, da nismo zapostavili to, da se educiramo, da se odgajamo itd. Evo, zapravo, sami centar, znači, napreduje. Da li je bilo nekih možda poteškoća u samim izgradnji, u samim početcima, evo, i kako on sad napreduje? Model ne može biti s poteškoćama. Ovdje kad govorimo, dakle, riječ je o svim suvremenim načinima pristupa i realizacije. Mi smo zaista zadovoljni sa izvođačem radova. To je naša domaća firma iz Karlovca, firma uh-huh. Vakon. I mislim da su i oni s nama zadovoljni. Zadovoljni smo sa učinjenim i to je model koji treba zaista preslikati u druge sredine, ondje gdje je potrebna
potreban primjer kako se to radi. Uh-huh. I zapravo mi smo ovaj Bajram dočekali kao nikada. Stotinu je bilo prisutnih u onom našem skučenom prostoru. I veliko, i malo, i staro, i mlado. Dakle, svi smo tu, nama je pretjesno. Mi smo ovog Ramazana zaista činili sve kako da premostimo to, jer znajući da nam je to posljednji Ramazan u ovom skromnom prostoru kojeg imamo. Mm-hmm. I da ćemo sljedeći Ramazan upravo dočekati u novom centru. I to je Božji blagoslov. Mi se sa sjetom sjećamo te kuće koju smo kao džemat kupili, odnosno naselili se u nju 2002. godine. Evo, reći ćete mi zapravo koja je nekako važnost ovog centra? Pretpostavljam da to nije samo iz razloga što će to biti i džamija uz centar, već vama je to neko veće značenje. Apsolutno. Centar nadilazi samu džamiju. Džamija kao duhovni ili sakralni prostor nam je potrebna. Međutim, nije to sve. Mm-hmm. I mi se ne bismo zadovoljili samo sa džamijom. Jer mi imamo u svakoj kući džamiju, prostor za obavljanje molitve. Mm-hmm. Nama je potreban centar upravo i zbog karakteristika u vremenu i prostoru gdje živimo, da je to i islamski, i kulturni, i edukativni centar. Centar koji će biti na usluzi svojim vjernicima, ali ne samo to, nego i prolaznicima, putnicima, turistima. Ovo će biti jedna nova faza u pristupu turističke ponude Republike Hrvatske. Zašto? Granični prilaz Maljevac je opterećen. Mi imamo podatak da se mjesečno, na mjesečnoj bazi, tuda, tim putem, prođe 34 tisuće vozila. Mm-hmm. Neka svaki 50. zastane, mi smo uspjeli da obavi molitvu tu. A uz molitvu nešto će pročitati, nešto će lijepo pojesti. Tu će biti jedna aščinica koja će nuditi gastro ponudu. U sklopu centra mi ćemo imati i jedan prostor za drugačiju namjenu, gdje će se moći družiti, gledati predstave, gledati kino, film. Imaćemo jedan dio, i to smo evo ovih dana načeli sa našom uvaženom županicom, gospođom Martinom Furdek-Hajdin, koja nas je posjetila na kraju mjeseca Ramazana, mm-hmm, i zaželjela nam bajramske praznike sretne, da zajedno pokušamo na tom mjestu postaviti dio civilne zaštite. Jer kad se dogodi prometna nesreća, kad se dogodi požar, naučila nas je pandemija, naučilo nas je i potres, mnogi bježe pod okrilje džamije. Dakle, džamija nadilazi svoju osnovnu funkciju. I mi ćemo tu imati u jednom kutku smješteno sve ono što je potrebno za spašavanje. Kao što imamo sada instaliran defibrilator. Uh-huh. I mi tu često kad čujemo različite nekakve fobije, te islam ovakav, te islam onakav i tako dalje. Mi tu želimo naglasiti jedan dio ajeta koji kaže, dakle, jednog retka iz Kur'ana, tko spasi čovjeka kao da je spasio cijeli svijet. Mi spašavamo. Džamija je, odnosno centar, utočište. To je sklonište za nevoljnike, za pomoć. Mi smo imali preko određenih organizacija i veleposlanstva sada ovog mjeseca Ramazana u obliku pomoći prehrane, gdje smo podijelili svima, u 176 kuća smo zašli na našem području i svima dali taj paket. Nije svima potreban, ali je to bereket. To je jedan blagoslov za kojeg se drugi sjetio u Saudijskoj Arabiji, u Kuvajtu, u Kataru, pa nama poklonio to. Hurme, različiti oblici hrane, odjeće, odjevanja, da osjetimo jedan drugog. Posebno je to izraženo u Ramazanu, ta jedna socijalna dimenzija, i da se družimo na zajedničkim iftarima, na sehurima, na zajedničkoj molitvi, na svim tim aktivnostima koje Ramazan nudi. Nama je postalo pretjesno. I zato smo se odlučili sve ove godine unazad, mi smo akumulirali tu snagu, želju, volju, iskren nijet, odluku, namjeru i krenuli smo u realizaciju toga.
I Bogu hvala, evo, došli smo do tog jednog nivoa da se možemo i pohvaliti. Evo, ovdje ispred nas imamo jedan dokument, to je Vakuf Nama, kojeg uručujemo svakom vakifu, odnosno dobrotvoru, koji donese 1000 eura za pomoć izgradnje islamskog centra. I mi smo s tim jako zadovoljni. Dakle, uz Vakuf Namu mi putnicima, namjernicima koji prođu kroz Maljevac, posebno u vrijeme gužvi, petak kad su kolone, nudimo okrepu u obliku vode. Mi smo jedini granični prijelaz u Europi koji nudimo na granici vodu. Naravno, putnici i daruju džamiju, daruju izgradnju, ali mi im to nudimo od srca. Ili različite oblike ovog promotivnog materijala, da se vidi da smo mi tu za narod. Ovdje se mijenjaju postavke, mijenja svijest pristupa. Džamija ne samo da traži, džamija i daje. Preko različitih sponzora, različitih aktivista itd. Mi imamo jednu skupinu volontera koji su intenzivno radili. Ušli smo u 12. mjesec. Bez ikakve naknade. Hodamo u različitim pravcima. Iznalazimo različite mogućnosti da pokažemo kako to hoćemo, želimo, imamo pravo i imamo volju. I ja odajem dužno poštovanje prema tim volonterima, prema tim ljudima koji pored obiteljskih ili radnih obaveza nude sebe za džamiju. Zapravo oni su sebe uvakufili i dali su sebe za džamiju. Mm-hmm. A zapravo onda volonteri imaju jako veliki zapravo i utjecaj na postojanje samog centra i oni će vjerojatno imati, ne bih rekla zadaće, već neke svoje aktivnosti u centru, možda i neke događaje? Naravno, nositelji ovih aktivnosti su upravo volonteri. Volonteri islamske zajednice, džemata Maljevca, vode brigu da je dostupan toalet na granici kojeg nemamo ni sa jedne ni sa druge strane. A toliko putnika ima potrebu. Putnici imaju potrebu presvući dijete. Nekad prilike u vozilu ne odgovaraju. Mi ustupimo džamijski prostor. Nekad žele jesti, posebno sada u Ramazanu kad smo davali priliku i iftar, taj dio da se mogu omrsiti u vrijeme zalaska sunca, mi im nudimo. Besplatno. Netko hoće klanjati, netko hoće odmoriti. Džamija je sklonište za vjernika. I dakle, volonteri imaju tu jednu ulogu promocije, ali i da budu na usluzi svima koji su u potrebi. Evo, zapravo htjela sam vas pitati da li planirate, kada centar naravno bude izgrađen, da postoje neka događanja koja bi možda okupila i više različitih vjerskih zajednica, ne samo islamsku? Naravno, mi se ovdje moramo pohvaliti sa učinjenim. Ne postoji trenutak kada smo bez kontakata, svi smo mi zajedno, i pravoslavni, i katolički, i islamski predstavnici. Postoje različite inicijative, postoje različite realizacije. Mi imamo islamski vjeronauk u osnovnoj školi Cetingrad već duži niz godina. Zapravo prvi islamski vjeronauk je krenuo iz Cetingrada. Mi smo po tome prepoznatljivi. Mi jednom u osnovnoj školi, dakle u obrazovnom sistemu od 8 godina, posjetimo i crkvu i džamiju. To nam je zadatak. Da upravo se upoznamo. Živimo danas jedni pored drugih, a mi se ne znamo. Mi ne znamo tko nam je susjed, ali znamo tko je predsjednik neke države, tko je nogometaš, poznati pjevač, youtuber i tako dalje. I onda se to prenosi na našu djecu. Postoje dani i dani kada dijete ne progovori sa roditeljima. E, naša uloga jeste razbijati određene predrasude, upoznavati se više. Mi promptno djelujemo i možemo se pohvaliti da iz Hrvatske nitko nije otišao na strana bojišta na istok. Dakle, mi tu djelujemo kroz vjeronauk, kroz aktivnosti sa ženama, sa mladima, sa poduzetnicima, sa nemoćnima. Dakle, u tom smislu
poslanje islamske zajednice je potrebno danas u društvu. I za nas, a i za druge. Ja sam imali smo prigodu, dakle, u prethodnim mjesecima posjetiti i Tursku i Iran. Mi smo tamo zaista primljeni, ali mi dolazimo iz Hrvatske. Mi smo hrvatski ambasadori na istoku. Mm-hmm. I one vrijednosti koje mi imamo ovdje, kada kažemo u Teheranu što imamo, ljudi nam ne vjeruju. I mi želimo to potaknuti da i oni dođu kod nas kroz različite investicije. Evo, zamislite da smo mi u suradnji sa TIK-om i posredstvom TIK-e, Turske razvojne agencije, mm-hmm. izgradili ovo igralište u Karlovcu, na Rakovcu, u Slunju, Pučko otvoreno učilište. I što ćemo sve još raditi i graditi, i mostove, i zgrade, i puteve, infrastrukturu, kada nas netko iz Turske, iz Katara, iz Kuvajta upozna i da vidi da mi tu zapravo živimo. Hrvatska je naš dom. I mi ne bježimo od toga, tu su naši i živi i mrtvi. Mi pored džamije imamo i dom za umrle, mezarje. Mm-hmm. I hvala općinama, hvala Karlovačkoj župani, hvala Hrvatskoj koja je dozvolila, a mi smo se za to izborili. Kad znamo činjenicu da je drugi dan Bajrama, dan šehida, dan poginulih hrvatskih branitelja muslimana. Mm-hmm. I mi se molimo za njih. A zapravo molitva upućena prema gospodaru za naše branitelje jeste molitva za nas. Oni su poginuli. Od muslimana u Hrvatskoj poginulo je 1400 branitelja. To ne smijemo zaboraviti. Oni su nas zadužili da u njihovoj slobodi potaknemo i taj ekumenski, dijaloški dijalog i da džamija bude otvorena i prema katolicima i prema pravoslavcima. I ovdje moram istaći, naš susjed je donio, kad je bio kamen temeljac, donio svoj prilog koji inače katolik kaže, ovo je prilog od moje obitelji za džame. E, to je ta vrijednost. Kad naiđe pravoslavac, kupi, odnosno poklonimo mu Kur'an, on njega grli. Znajući da je to ispravno, kao što i evanđelje ispravno. I da na taj način mi širimo pozitivne vibracije među ljudima. I to je naš zadatak. Zapravo to neko međusobno zajedništvo između svih religija. Apsolutno, apsolutno. Mi imamo i najavljene posjete kad se ovo sve završi, da ćemo tu imati i u džami, u centru, imat ćemo i kazalište, imat ćemo i zajedničko darivanje krvi, imat ćemo tu i međureligijske susrete, imat ćemo i ove ekonomske forume itd. Ali temelj nam je duhovnost. Evo, spomenuli ste i kroz razgovor prije same emisije, zapravo jedan film o nastajanju, evo, centra, pa ako biste nam rekli nešto malo više o tome. Evo, mi smo u fazi završetka dokumentarnog filma koji se zove Hrabra odluka. To je zapravo naša osobna karta. Gdje smo? Živimo u malom mjestu. Maljevac, jedva ćemo ga naći na karti. Međutim, one poruke koje se čuju iz Maljevca, poruke od naših vjernika, od naših učenika sa islamskog vjeronauka, mi smo to uokvirili kroz različite osobe i različita vremena u dokumentarni film koji ćemo prikazivati svugdje. I evo, zadovoljstvo mi je kazati da smo načeli razgovore sa vašom medijskom kućom, televizijom Trend, da idemo u jednu vrstu koprodukcije i čast mi je da možemo obilježiti ovaj jedan jubilej i spomenuti od 15 godina kako nas televizija Trend prati i u informativnim i u drugim emisijama i izlaska sam na sami teren, i to nam je dosta doprinijelo da mi dođemo, da se naš glas čuje, zapravo da postanemo vidljivi na toj, ne samo hrvatskoj, nego europskoj karti. Jer mi smo kapija i Hrvatske i Europske unije, ali i vrata Bosne. Mi spajamo. Između ostalog, taj film će zaista biti jedno djelo na radost svih nas i naše domovine Hrvatske. Evo, vi ste nas sad nahvalili, a ja ću se vama zahvaliti zapravo što ste došli u ovu našu emisiju.
A zahvalit ću se i svim našim gledateljima koji su i ovaj tjedan bili s nama u emisiji Iver. Vidimo se sljedeći tjedan u isto vrijeme. Ostanite i dalje uz program Trend televizije.